da će lijepo zatvoriti oči, ugodno. Napravit ćemo tri duboka udaha sa izdahom olakšanja. Idemo prvi. Drugi. I treći. Samo ostanite pratiti svoj dah, koji nježno, bez ikakvog napora, ulazi i izlazi. Ne morate se ništa posebno truditi, zapravo tijelo diše samo. Samo malo pratite svoj dah. I sada, onako bez da pomičete tijelo, naravno, pogledajte ima li nekakva tjelesna senzacija koja vam privlači pažnju. Nemojte ništa po tom pitanju napraviti, samo primijetite. Možda vas nešto svrbi. Možda osjećate ruke kako stoje na vašim nogama ili u krilu gdje ste ih već stavili. Ako ništa drugo, vjerojatno osjećate majicu kako dodiruje vaše tijelo. Samo primijetite. Dopustite toj senzaciji da bude. Ona nije ni pozitivna ni negativna. Takva je kakva jest, samo je dopustite da bude. Onda na isti način pogledajte kako vam je emocionalno stanje, kako se osjećate. Ništa, nemojte ulaziti u rasprave, nemojte analizirati zašto ste tako, kako se to dogodilo. Samo pogledajte. Ako ste malo nervozni, samo prepoznajte. Oh, gle, malo sam nervozan. I dopustite toj senzaciji da bude. U međuvremenu vjerojatno i neke misli prolaze glavom. Samo im dopustite da dođu i da odu kako god im se to sviđa. Nemojte se ništa s njima raspravljati, prepirati, boriti, opirati, prizivati ih, njegovati, ništa. Samo im dopustite da dođu i da odu. Dopustite im da kažu ono što su vam došli reći i onda se onako. Sa poštovanjem malo naklonite kao znak da ste prihvatili poruku i otpustite tu misao. I sad se postavlja zanimljivo pitanje. Tko je taj koji primjećuje te tjelesne senzacije, te emocije, te misli? Pronađite unutar tijela točku iz koje se promatraju te senzacije, iz kojih vi promatrate. Možemo je nazvati promatračnica. Pronađite promatračnicu, znači točku negdje unutar svog tijela. Ako je malo van vašeg tijela, sve ok. I dopustite da vas to otkriće iznenadi. Možda imate neke pretpostavke, a znam, meni je to u srcu, meni je to u trećem oku. Nemojte nikakve pretpostavke, nikakva ograničenja. Samo malo pogledajte kad promatrate misao, kad promatrate emociju, kad promatrate tjelesnu senzaciju, iz koje točke točno to promatrate? Ako niste sigurni, isprobajte par mjesta. Pogledajte, je li ovo točka iz koje ja sam u stanju promatrati svoje misli, promatrati svoje emocije. Ako nije, potražite neku drugu, ali najčešće to ćete intuitivno pogoditi prve. Pronaćete s velikom lakoćom. Malo se smjestite u tu promatračnicu i još malo promatrajte misli, emocije, tjelesne senzacije. Dopustite im da budu.
Nemojte im se opirati, nemojte im pridavati ni pozitivan ni negativan predznak. Nemojte ulaziti u raspravu, nemojte analizirati. Ništa, samo im dopustite da budu. I sad usmjerite sav svoj fokus na promatračnicu. Znači, promatrajte promatračnicu. Promatrajte tu točku iz koje percipirate misli, emocije, tjelesne senzacije. Samo usmjerite sav svoj fokus na tu točku koja vidi sve vaše misli, sve vaše emocije, sve vaše tjelesne senzacije. Primijetit ćete da ako se baš jako koncentrirate na nju, nestaje struja misli. Ako se neka misao tu dogodi, sve u redu. Dopustite joj da bude i da ode. Ali u onim periodima kad doista uspijete sav svoj fokus koncentrirati na točku promatranja, na promatračnicu, misli nestaju. I primijetite koliko je to iskustvo opuštajuće. Primijetite kako je ugodno. I samo se malo u njemu odmorite. I sad lagano, lagano premjestite svoj fokus na neki dio tijela koji vam je najprirodniji, možda na ruke, možda na noge, možda na srce. Napravite jedan svjestan, nježni udah, samo da vratite svijest u tijelo. Malo se nasmiješite. Lagano otvorite oči. Protrljajte dlanove. Stavite ih na oči. I otvorite poput prozora. Namaste.